Zbog ranije preuzetih obaveza nisam mogao prisustvovati ovom skupu i želim da se obratim, da vam se obratim na ovaj način. Mislim da sportska platforma gospodina Bahrudina Hadži Efendića mi se svidjela, da ima tu dobri stvari gdje se razmišlja da se sport da sportskim stručnjacima, sportskim radnicima. Ja sam malo prije govorio o igralištima za djecu. Mislim da u toj platformi ima i izgradnja 50 igrališta. To je bila izvanredna stvar da omladina kada ima slobodno vrijeme, da provodi slobodno vrijeme na sportskim terenima. Tako da stojim i za ove platforme, da u ovoj platformi ima dosta dobrih stvari gdje bi trebali biti uključeni ljudi koji su iz sporta, koji su nešto postigli u sportu i koji znaju dosta o sportu. Mislim da je ovo dobra ideja, naravno svaka ideja ideju treba sprovesti u djelo, a ova ideja gdje ponavljam se ponovo, gdje vidim da bi tu bili uključeni i stručnjaci iz sporta i sportski radnici, bi bila idealna da vratimo Tuzlu u ona vremena gdje smo imali 4-5 premijer ligaša, prvoligaša koji su vodili glavnu riječ u bivšoj Jugoslaviji, a ne u Bosni i Hercegovini.